Ovo jutro je popili kavicu, dočkovali, malo se popravljamo, a sad poći dalje. Sjeti se kravice. A ne znam gdje su, nego sjeti miris. A, Johnny se okreće, ipak on gleda gdje si. Znaš, onako neprimjetno, ali pokazuje brigu. Sad snimam kravice. Samo gledaj, prati mene. Thank you.
da. Mala pausa. Ja ću morat gigu čekat. A ne. Je. Trebala biti ružičasta. Je, gledaj. To ćemo mataku poslati. Ko uvijek gužu napravi. Ova ovdje je gospođa Roberta. Ne sada s naočalima, da i bez naočala. Labuda sada i bez labuda. Ozbiljan sam.
Ajmo, giga baterija se troši. Vidi kako pozira je. A vidi ga je, tu si ti došao. Halo. Da. A, vidi je. Da ih cijelo čuda. Ma nemam pojma, ja ti te gljive ne poznajem. Pardon, ja govorim. Bok, bok. Pa dobro, kad jeste? Evo, eto, mislim da mi je male nekada. Dobro, kada si gdje? Gore, ljude, tu će ti biti lakše. Thank you.
Još kilometar i pol do starih Fužina. Tamo nas čeka autobus.